Na jednom mjestu su primali telegrafistu. Jedan mladić je našao oglas u novinama, primaju telegrafista. Kaže, ovo je odlično, ovo je posao, mogao biti za mene. I ide on tamo u tu kompaniju gdje primaju telegrafistu. Dođe zadnji. Već ih bezbroj sjedi i čekaju na red u prostoriji gdje će kao biti razgovor s kandidatima koji konkuriraju za taj posao. Na vratima je pisalo velikim slovima, samo sjednite, čekajte dok vas ne pozovemo. Snimaj kamere, moj se prosim, gdje je? Ima nam priješko, lijepo. A kada si u njih? Ajde, ajde. Vidim, arteci! Sam gdje sam ljuta, neći. Why don't you tell me about the message? Zašto mi prije niste rekla ništa o porukama? Why didn't you tell me they were true? Zašto niste rekla sve istine? Neći, these kids are telling the truth. Never prayed with my children. Never took my kids inside a church. Nikad nisam s njima vaša oca. Ajde, daj, živo stoj. Ajde. Gledaj. Ja mi da se desili sigurno. Njemu isto ima. A koja opadne, to nije dobro. Zdravo Marija, mi je puna gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama. Zdravo Marija, milosti puna, gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama. I blagoslovljen plod utrobe tvojih. Kako Isus biče van u dvoru Pilata. Molit ćemo ovo tajstvo za obraćenje grešnika, sovača, krivokletnika, onih kojima ništa nije sveto, onih koji se izjašnjavaju kao vjernici katolici, a pljuju i šibaju svoga Boga. Neka gospodin dotakne njihova srca po snazi naše molitve, po skromnosti, ali i svjedočanstvu naše vjere, da ih Bog može promijeniti. Pozvani smo na to obraćenje i osobno, ali smo pozvani i drugima biti znak i put obraćenja. Puna, gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Tako bi jaši na početku, tako i sada i vada i vijek je pevano. O moj Isus. Oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenog ognja i dovedi u raj sve duše, a osobito one kojima je najveća potreba Tvoga milosrđa. Lice mira, prati i kod Boga zagovara, u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Evo, dragi mladi, neki ste možda slučajno prvi put ovdje. Ovo je prema svjedočanstvu šestero vidjelaca mjesto gdje se Gospa prvi put ukazala djeci. Ovdje se ona predstavila kao kraljica mira, treći dan svog kazanja. Ne, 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 ne
kupio 35 suknja, kad jednom čudo kiša u Sarajevu. Znao je da nas čeka život nepušteni, svakoga od nas. Zbilja će doći u životu vrijeme, svakoga od vas i od nas, da ćemo biti osamljeni i napušteni i neshvaćeni i izrugani i odbačeni i ništa nam neće pomoći slava ovoga svijeta. Sve nam Isus pokazao, da su kasnije brojni sveci živjeli onako kako Isus živio. Gotovo u svakom životopisu velikih svetaca imamo tu osam. Pustinju, odlazak na samotna mjesta, ona su vrlo, vrlo važna, zato što su oslobođena bilo kakvoga uvjetovanja. Nemate tko nagovarati, nemate tko ni tješti, nemate tko spašavati, nitko ne može ništa umjesto tebe. Pustinja je prostor istine, ona je realnost čovjekova. I vidimo Isus 40 dana boravio u pustinji. Dakle, lako jedan dan, dva dana, 40 dana, to je dok vrijeme gdje uistinu je to punina, gdje ćeš imati i krize, i padove, i radosti, jednostavno čvrsneš svoj duh. On imao velike napast, vidimo, đavao ga je okruživao. Živio je među zvijerima. Svaki put osoba koja želi služiti Bogu, slijediti Boga, uvijek će imati oponente. Jesi čuo, nemoj ništa vraćati, jesi čuo? Ne, mi imamo navjerno i tako.